Prosječna starost stručnjaka u oblasti analitike nad podacima je oko 32 godine, dok čak 41% analitičara ima manje od 2 godine radnog iskustva, što jasno ukazuje na prostor i prilike koje mladi imaju u ovome polju. O motivaciji, obrazovnom i karijernom putu razgovarat ćemo sa Vladanom Bjelanovićem, mladim doktorantom na IMT School for Advanced Studies na programu Economics, Analytics and Data Sciences u Italiji. Idemo! Jeste li znali da obična Google pretraga može otkriti kada ljudi paniče na tržištu, ili kada raste optimizam? Upravo to me je privuklo analitici. Moj put je krenuo kroz studije ekonomije i financija u Sloveniji uz razmjenu u Francuskoj, a danas sam na doktorskim studijama ekonomije i analitike u Italiji, gdje je fokus upravo na njihovoj sinergiji. Trenutno radim u Centralnoj banci Crne Gore, u Direkciji za statistiku i istraživanje, gdje svakodnevno mogu vidjeti kako podaci oblikuju donošenje odluka. Za mlade ovo je ogromna prilika. Ne morate biti programeri da biste se bavili analitikom. Dovoljna je radoznalost i želja da povežete podatke sa stvarnim životom. Analitika nije budućnost, ona je sadašnjost. Pitanje je samo hoćete li vi biti ti koji će iskoristiti.